Assalamu alaikum, dragi učenici prvog razreda. Dobrodošli u još jednu video lekciju iz islamskog vjeronauka. Moje ime je Edina, ja ću danas biti vaša vjeroučiteljica ili molima. Naša današnja tema je dozvoljeno i zabranjeno jelo i piće. Pa krenimo. Nakon ove lekcije, ako Bog da, moći ćete prepoznati proizvode sa halal oznakom. Također, moći ćete razlikovati i životinje čije meso muslimani smiju jesti. Za ovaj sat pripremite udžbenik iz islamskog vjeronauka za prvi razred, bilježnicu iz islamskog vjeronauka i pernicu ili školski pribor. Odavno smo već naučili da prije svakog dobrog posla treba proučiti, tako je, bismilu. Pošto se mi sad spremamo da uradimo jedan dobar posao, bio bi red da zajednički proučimo bismilu. Jeste spremni? Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha milostivog, samilosnog. Kako bi što bolje ovu današnju lekciju naučili, zamolimo Allaha da nam poveća naše znanje. Rabbi zidni ilma. Bože, povećaj mi znanje. E, sad kada smo to proučili, spremni smo prihvatiti se posla. Prošli sat obradili ste lekciju zdrava prehrana. Možete li se sjetiti nekoliko primjera zdrave prehrane? Koje zdrave namirnice vi koristite? Kako bi se prisjetili koje su to zdrave namirnice, pripremila sam vam nekoliko sličica. Zdravo je i dozvoljeno je jesti voće i povrće. Mlijeko i mliječni proizvodi, žitarice, jaja, sir, sve je to zdravo i dozvoljeno. Meso krave nam je dozvoljeno, a i njeno mlijeko. Riba je jako zdrava. A najzdravije piće je voda. Slažete li se sa mnom? Što vi najviše volite jesti od nabrojanoga? Što najviše koristite? Allah nam je podario raznovrsna zdrava jela, da u njima uživamo. Zar ne? Zdrava prehrana je dozvoljena prehrana. Ako je nešto dozvoljeno, onda je to halal. Draga djeco, danas ćemo naučiti kako izgleda halal znak i čemu on služi. Kada kupujemo hranu, trebamo potražiti oznaku halal kvalitete. Hrana koja sadrži halal znak ne sadrži sastojke koje muslimani ne bi smjeli jesti. Ako pronađemo neki proizvod koji na sebi ima halal znak, znači da ga slobodno možemo jesti. Pogledajte dobro halal znak. Što uočavate? Halal znak se sastoji od riječi halal napisane na arapskom pismu i na latinici, a sve to uokvireno jednim polumjesecom. Ovdje možete pauzirati video, otvoriti svoje bilježnice iz islamskog vjeronauka
Možete otvoriti i udžbenik na 53. stranici kako biste bolje pogledali halal znak, te ga pokušajte nacrtati u svoju bilježnicu. Kada ga nacrtate, uslikajte ga i pošaljite svome vjeroučitelju ili vjeroučiteljici. Draga djeco, rekli smo da kada kupujemo hranu, da trebamo tražiti halal oznaku. Ja sam se uputila u obližnji dućan i pokušala pronaći nekoliko namirnica koje sadrže ovaj znak. Pogledajmo skupa što sam uspjela pronaći. Nije mi puno vremena trebalo da pronađem nekoliko proizvoda sa oznakom halal kvalitete. Pokušajte na slikama pronaći gdje se to nalazi halal znak. Hajde da vidimo. Na prvoj fotografiji halal znak se nalazi ovdje. Na drugoj fotografiji je ovdje. Imamo ga i ovdje. Ovdje je još jedan halal znak. Ovdje je malo sitan, ali tu je. Bravo, svaka čast. Sljedeći put, kada budete išli u dućan sa svojim roditeljima, pokušajte pronaći više proizvoda sa halal znakom od mene. Ja sam ih pronašla 5. Broj proizvoda koje ste pronašli sa halal znakom upišite u svojoj bilježnici pokraj halal znaka kojeg smo nacrtali. Budite mali istraživači. Baš me zanima koliko ćete proizvoda pronaći. Sretno! Imam još jedan zadatak za vas. Napravite fotojelovnik za doručak sa proizvodima koji imaju halal znak. Sličice za jelovnik možete izrezati s omota hrane koju jedete za doručak. Pauzirajte ovdje video. Prisjetite se što najčešće jedete za doručak. Pogledajte da li ti proizvodi imaju na sebi halal oznaku. Izrežite ju i zalijepite u bilježnicu. Možete i nacrtati tanjur u kojem je vaš omiljeni doručak, ako niste u mogućnosti izrezati omot hrane. Napišite koji proizvod ima halal oznaku. Zdrava hrana je halal hrana i nju smijemo jesti. Halal znak nam pomaže u odabiru i sigurnosti da je neka namirnica zdrava za naš organizam. No, neke namirnice nemaju na sebi halal znak, ali su ipak zdrave i dozvoljene. Pogledajmo nekoliko primjera takve hrane. Što vidite na ovoj slici? Odlično. Ovo su primjeri dozvoljene hrane, iako na sebi nemaju halal znak. Lubenica, jaja, krompir, kruh i riba su također, pogađate, primjeri zdrave halal dozvoljene hrane. Pogledajte ove primjere. Što mislite? Da li su i oni halal?
Tako je. I ovo spada u zdravu halal prehranu. Postoji i hrana koja nam je zabranjena. Zabranjena nam je jer je nezdrava i štetna za naš organizam. Takvu hranu nazivamo haram. Pripremila sam vam nekoliko sličica koje prikazuju primjere haram zabranjene hrane. Pogledajmo zajedno što ne smijemo jesti. Muslimanima je zabranjeno jesti magareće meso, svinjsko meso, meso divljih životinja, meso konja, a zabranjeno nam je i konzumirati sva alkoholna pića. Dragi moji učenici, otvorite svoje udžbenike na 54. stranicu. Vrijeme je da opet budete mali istraživači i promatrači. Sad ste već dosta naučili o zdravoj prehrani, halal znaku i haram zabranjenoj hrani. Pažljivo pogledajte sliku i pronađite oznake halal kvalitete. Video pauzirajte dok tražite oznake. Koliko znakova ste pronašli? Provjerimo zajedno gdje se na slici nalazi halal znak. Halal znak vidimo ovdje na mlijeku. Imamo ga i ovdje kod žitarica. Imamo ga i ovdje kod maslaca. Mislim da je to to. Da li ste i vi pronašli tri halal znaka? Odlično. Imenujte životinje sa slike čije meso smijemo jesti. Super. Meso sljedećih životinja smijemo jesti. Patka, zec, krava, koza, ovca i kokoš ili piletina. A ovdje na stolu vidimo i ribu. Ona je isto dozvoljena. Vidite li na slici i hranu koju smijemo jesti, iako nema na sebi halal znak? Dobro pogledajte. Tako je. Namirnice koje smijemo jesti, iako nemaju halal znak, su milkshake, pomfri, sok, mrkva, lubenica, maslac, banane, smoki ili neki orašasti plodovi i različito voće i povrće. Svaka čast, pravi ste mali istraživači. Imam za vas još jedan zadatak. Pogledajte opet dobro sliku. Da li vidite neke životinje i namirnice koje ne smijemo jesti? Odlično. Zabranjeno nam je ili haram je jesti svinjsko meso i sve prerađevine od svinjskog mesa. Pa tako, pored svinjetine, možemo uočiti na stolu čips sa okusom slanine.
On nam je haram. Dragi moji istraživači, zaslužili ste jednu veliku peticu za svoje znanje. Svaka čast. Allah Đelešanuhu je jako milostiv, pa nam je podario raznovrsnu i ukusnu hranu koju smijemo konzumirati. Ne zaboravite da prije jela treba reći Bismillah u ime Allaha, a poslije jela Elhamdulillah, hvala ti Bože. Hvala ti Allahu za vodu i hranu, hvala ti za dobro i noću i danju. Dragi moji đaci prvaci, stigli smo na kraj još jedne video lekcije. Nadam se da vam je bilo zanimljivo i korisno i da ste ponešto novoga i naučili. Meni je bilo super s vama kao i uvijek. Do nekog sljedećeg video druženja, sve vas lijepo selamim. Esselamu alaikum. Neka je na vas Božji mir i blagoslov.